Yeah.
otvoženo napiju, man se oče naša, evo mene i moji pajdaša. Otvoženo napiju, man se oče naša, evo mene i moji pajdaša. Dale, dale, dale.
Vamos, vamos.
bientôt. I'm not.
Thank you.
Gospodin s vama. Gospodin. Dragi prijatelji, okupili smo se danas ovdje, došli smo s raznih strana, ali kad ima dobar razlog, ništa nije daleko. Pred gospodinom, pred svojim najbližim, najdražim, reći ono što nam je u srcu, nema ništa ljepše. Ali to živjeti isto nije lako. Držimo se svoje obećanja i Bog će nas pratiti. Neka ova nova obitelj bude jedan primjer u 21. stoljeću svima nama. A vi koji ste danas došli ovdje, pomozite jedni drugima. I kad je dobro, budite tu. I kad je teško, dođite. Jer pravi prijatelji poznaju se u dobrim, a posebno u teškim trenucima. Neka kumovi, svi oni koji su danas ovdje, naprijed budu pripravni kad je teško, kad treba pristupiti, kad treba reći da svoj učinu. Da ne šute i ne kažu poslije, znala sam ja, ali šta ću se ja miješati. Kad si danas ovdje, imaš se pravo miješati. A kad potpišeš ovdje, slobodno reci, to ti ne valja, nemoj to raditi. Na vjenčanju ste rekli nešto drugo, to nije taj put. Ako budemo drugima tako pomagali, Gospodin će nas blagosloviti i čuvati, a On neka nas vodi danas ovdje kroz ovaj dan. Jelena i Andreja, crkva se s vama raduje i velikodušno vas prima zajedno s vašom rodbinom i prijateljima na dan kada pred Bogom našim Otcem zasnivate novu zajednicu cijeloga života. Uslišio vas Gospodin dan vaše radosti, poslao vam pomoć s neba i čuvao vas, udijelio vam prema vašemu srcu i uslišio sve vaše molbe. Usliši, Gospodin, naše ponizne molbe i na ove svoje sluge dobrostivo izli svoju milost, jer se pred tvojim oltarom združuju, neka se utvrde uzajamnoj ljubavi po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Sjednimo i poslušajmo čitanja. Čitanje poslanice svetoga Pavla, apostola Korinčanima, braćo, čestite za višim darima, ajmo vam puta najizvrst snijega. Kada bi sve jezike ljudske govore i anđeoske, a ljubavi ne bih imao, bio bi mir što ječi ili cimba što zveči. Kada bi imao dar prorokovanja i znao sva otajstva i sve spoznanje, kada bi imao svu vjeru da bi gore premještao, a ljubavi ne bi imao, ništa sam. I kada bi razdao sav svoj imutak i kada bi predao tijelo svoje da se sažeže, a ljubavi ne bi imao, ništa mi ne bi koristilo. Ljubav je velikodušna, dobrostiva je ljubav, ne zavidi, ljubav se ne hvasta, ne nadima se, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nikada ne prestaje. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Puna je zemlja dobrote Gospodnje, puna je zemlja dobrote Gospodnje. Blago narodu kojemu je Gospodin Bog, narodu koji je on odabra sebi za baštinu. Evo koje Gospodin nad onima što ga se boje, nad onima koji se uzdaju u milost njegovu. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Naša se duša Gospodinu nada, on je pomoć i zaštita naša. Srce nam se u njemu raduje, njegovo sveto ime mi se uzdamo. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Neka dobrota Tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u Tebe uzdamo. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava Tebi, Gospodine. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima, vi ste sol zemlje, ali ako sol odgledali, čime će se ona osoliti? Nije više ni zašto nego da se baci van i da ljudi po njoj gaze. Vi ste svjetlost svijeta. Ne može se staviti.
sakriti graž što leži na gori, niti se užiže svijetli da se stavi pod posudu, nego na svijećnja da svijetli svima ukući. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega na nebesima. Riječ Gospodnja, slava tebi Hriste. Oni što su ranije ustali mogu sada malo spavati. Ali nemojte biti preglasni da ove druge ne smije da nešto će slušati. Mi smo vjernici. Mi kažemo da smo vjernici. Mi smo ljudi. Mi kažemo da smo ljudi. Mi smo vjerni. Kažemo da smo vjerni. Mi volimo. Kažemo i to. Mnogo toga mi kažemo. Mi kažemo da smo prijatelji. Mi kažemo da smo muž, žena. Da smo roditelji. Puno toga ima ispred našega imena. I onda dođe ime. Sad je samo pitanje, prvo, jesam li ja to što govorim? Jer znamo da će dosta ljudi reći ono što drugi žele čuti u tome trenutku. Ako znam da će nešto drugo naljutiti, reći ono što želi čuti. A znamo da je krivo, jer ako mi kažem što ti želiš čuti, a znam oba to da nije ispravno. Ma istina nekad, boli istina. Naravno da boli, kako neće boliti. Ali dobre stvari, kao i loše, bolje. Kad odeš doktoru i kad kaže treba odstraniti neki dio tijela, ako to ne uradiš, bit će još gore. Ali kad odstranivo budeš i poslije operacije boli, i možda boli mjesecima, i treba se naviknuti sad da je nešto operirano, i da je izvađeno i premješteno, i da možda više nemam noge i ruke, ali time sam spasio svoj život. Isus kaže na jednom mjestu, ako te sablažnjava ruka, ako te oko sablažnjava, iščupaj ga, otkini je, jer bolje je s jednom rukom biti dobar, nego s oba dvije loše. Istina boli, ali moramo reći. Jer ako ne kažem istinu, šta će biti? Lažem. Ako te lažem, oba dvije idemo u nikvenci. A mi svi želimo naprijed. U 21. stoljeću svi žele ići naprijed. Gdje naprijed? Šta je tamo? Pojma nemam. Ali idemo naprijed. Roditelji, dosta puta čuju od svoje djece da su zaostali. Svaka generacija kaže idućoj da su zaostali. Aj šuti ti stari, ti stara, šuti ti ovaj, šuti ti onaj. Sve krvo, punice, nebitno ko. Uvijek drugima dobro su zaostali. A možda smo u tom slučaju mi najviše zaostali. Jer mislimo da je uvijek tamo nešto. Nije tamo, nego je ovdje. Ovdje je. Nas promijeni na bolje kad ovdje osjetimo nešto. Nekad imamo u ruci nešto. To je neki znak, neko mi je donio poklon, neko mi je kupio ružu jer me voli. A dok ja ne osjećam i kad osjećam ovdje ljubav, ma ne moraš ništa donositi, dođi samo da vidim. A ako se ne volimo, donosiš šta god hoćeš, ne treba mi to. Možda ću uzeti, ali neće ništa znači. Dakle, dok mi ovdje ne osjetimo ono što trebamo osjetiti, ljubav prema Bogu i čovjeku, to što je ovdje, Oče naš koji smo pesma svećine, molimo na pamet. Molimo jer i drugi vole. Pjevamo jer drugi pjevaju. Jedan i dok nije smjer. Kaže jedna poslovica, ko pjeva, zlo ne misli. A kaže ovaj drugi, ako misli, nije mu pjeva. Dosta puta, bi trebali razmisliti šta ćemo raditi, šta ćemo reći. Jesam li ja spreman za vjenčanje? Kako je spreman? Ali volim te, to mi je dovoljno. I Bogu je to dovoljno, da se sada. A mi svi znamo, kupit ću zemljišta kući, kupio sam namješta i kupio sam sve što treba. A u te kući treba živiti. U te kući treba imati lijep život sa svoje djece. Kako ćemo se mi dogovoriti? Ko će šta raditi? Ko će gdje ići? Ko
ćemo li kupiti telefone, interneta, bezgranično, neograničeni internet, nema ništa riječi. Neograničeno podataka mogu svirati, filmova, mogu stalno biti na internetu. Kako je to lijepo. Ali zaboravimo da mi imamo svoju zadaću. Danas ćemo jedno dijete krstiti. U Starom Zavjetu se pomazivali samo posljednici, kraljevi. U Novom Zavjetu svaki čovjek, svaka osoba, i muško i žensko se mažu svetom krizmom. I na sakramentu krštenja i krizme. Jer time pokazujemo da je svatko od nas pozvan da obavi neku zadaću. I da ima poseban zadatak koji je ne zna. Zna, Bog zna. Ako Bog zna, sam ja njegov prijatelj, znaću i ja. Kad ću znati? Kad ću ja znati da je Jelena prava? Ne znam koja je prava, ali Bog će spremiti. Ne Bog pojma kako se zove. Dan prije nego se zaljubim, ne znam kako se zove osoba koja je skočila. Kako? Ne pojma. A Bog svrti. I to je onaj impuls koji osjeti motor kad okreneš ključem na okolje, kad bi se nešto uvijek. To je onaj impuls da se zaljubiš, da se pokrene nešto potpuno novo. I onda to treba održavati. E, znači, ponesem par stvari na krštenje da malo ljude posjetim preko slika. Da nam bude lakše, jer si stavno govorio u pismu Roma, da bi lakše shvatio. Križ. Koliko ljudi nosi križ u svom autu, pa to da već je na krcu. Koliko ljudi od vas koji ima križ u svom autu, oko vrata, u kući, visi iznad vrata. Koliko ljudi gledajući u križ i noseći ga ovdje, zgriješi i odsuje. I najljudi i druge i sebe. Ovdje mu stoji križ, ako mu visi na u autu, a tamo mu suje ono već pred sebe. Ti ni svjestan što su misle Krištu. Uče ne gleda ove šire. Koliko puta neki da kao ženo prijatelje upozorio, obje si naočale ovom krincu. Povješava me kopče za kosu. Sve što mu desno ne nek visi ovdje na krinci. Prije krinca. Ali eto, mi smo to, imamo to. Pa kako bi onda nas pravi tako važno od križa i od krunice, ti bi rekao da je vjernik, a tamo psuje i drogira sva što nam vidio. Ali nose križe više od tebe, koliki križ ima ovdje. Dobro, to je moda, mode će ovdje biti. A nama križ nije moda. Ako ga stavimo ovdje nosim, ako mi je u ovu, ako mi je u kući iznad rata, ili kad ulazim da ga vidim tamo pravo kad uđem u stan, da se sjetim Bože, hvala ti. Bože, hvala ti što si mi dao svoj što imam. Križ je podsjetnik. Koliko vas ima kalendare i noticni, ne znam šta sve u telefonu i po vratima i po frižderu, ne znam gdje sve vješamo, podsjetnike da nas podsjete da treba kupiti mrkve, mesa, kupusa, šta god, mlijeka, pelena. Križ je podsjetnik, da te podsjeti šta Isus za te uradio. Mi ćemo svi patiti, tjelesno patiti, nema života bez patnje. Nema života bez križa. Ali kad nosim križ ko Isus, onda znam zašto ga nosim. Kad me ljudi psuju što idem na misu, kad mi se smiju što ja idem nedjeljom na misu, kad mi se izdrugivaju što sam katolik u 21. stoljeću, aktivni katolik, osoba koja nedjeljom zna šta se radi, i nedjelja je prvi dan i početi mi sa svetom misom. I kad to radim, kad smiju, hvala vam što se smijete, sad znam sam pravi. I
izrugivat će te. Ako mogu, i udarit će te. I ubit će te, ubijaju mnogo kršćana po svijetu. Križ, naš podsjetnik. Ako nosim pravan, ispravan križ, nije težak. A no, nosi neki križ tamo koji sam sebi natovario, sam sebi natovarili, zakomplicirali život, to nije pravi križ. Nemoj mi da je od Boga. Ima puno križeva koji nisu od Boga. Moli se da pravi križ nosiš. Nosiš još jedan, a da nosiš pravi. Jer ćeš to donijeti zadovoljstvo. I druga stvar koju sam donio danas, prva stvar štića alkohola. Mi, kad popijemo, danas ne znam ako ne popijemo pića, a kad popijemo pozu, se svima teže. Jedna čaša vina može mi pomoći da se malo oslobodim, pa da upoznamo da je da bude slobodno. I dvije boce vina odnijeću me pod stol i bit ću imeni problem, odnijeću me glava i sve druge oko. Mi svi znamo da je razmjerno korištenje dobara gospodnjih dobro za sve nas. Ali nisam joj zato bio, donio sam bocu vina da vam još jednom preko ovoga pokazao kako je, kakav je put i kako je to put doći do nekog savršenstva. A možda ima vas ljudi koji prave vino. Jer su ga pravi. Jer su vidi kako su pravi. Jer su išli nekog godine pravi vino. A potječu pitaš kako se radi vino, kaže te on počne se poslati sa loza, par godina, posljedno 5 godina, bit će pravi urod, i kad bude pravi urod, obereš kad je vrijeme i dođe ti ono grožđe koje je slatko. I to je zaljubljenost. Mi kad zaljubimo kao onaj sok od grožđa, lijepe se ruku, mi zaljubimo, ne znamo se pustiti kad se zaljubimo. Ne bi nikad išao od tebe. Ali mi znamo da ne ostaje na podložju, da na tom soku neće ostati, ide na iduću fazu. A iduća faza je ljubav. Kako dođe pravi ljubav? Kako preći s faze onoga, one zaljubljenosti u pravu ljubav? To je umijeće. Koliko ljudi pokuša praviti vino, a malo ih zna napraviti. I to dobro vino napravi. Kad sve te točke radimo ispravno, jednog dana ćemo doći do vina. Ali ako u podrumu ima različiti mirisa, pokvarit će se vino. Ako sve uradimo dobro do toga i pretočimo vino u boce, a boce prljave, ode vino. Dakle, u svakom trenutku se može pokvariti. Ako ne staviš kako treba, ako je čep slab, uđe zrak, pokvari se vino. Što si radi? 20 godina čekao da dočekaš bocu koja košta 100.000 eura, otvoriš je, ne valja. Tako su u braku i zaljubljenosti ljubav. Ako jedno s drugim radimo, ako se dogovaramo, ako imamo ljude koji isto imaju iskustva, pa nisu roditelji su džabe tu, nisu oni tu došli, rodili su šta će. Oni imaju iskustva, šta ti znaš? Niko ništa, ja samo ti pametna bada. Svi mi pametni, a svi radimo gluposti stavno. Što? Zato što nikog ne pitamo. Niko ništa ne zna o sebi. Samo da mene pusti, propustit ću te, da tamo napravi glupost. Evo, pustili smo sve, na 21. stoljeću dijete, evo već malo dijete radi šta hoće. Šta ću ja, to sad kaže meni, mala zalo piratima, kaže roditelj, ona je tu u fazi sada. Vidi, molim te, 4 godine u fazi. Ako sad u toj fazi, ti će u propaz glupost. I onda kuk u tebi kad te počne presi struja. Dobiti kvalitetnu obitelj samo se može preko Isusa, samo preko Boga, samo Isusa dobiti za sobom i živi njegove zapovijedi. Ljubi Boga iznad svega, kaže zapovijed ljubavi, i bližnjeg svoga kao samoga sebe. Ono ne može svak, i ne može svak imati, to može. Kada te ruči može imati kvalitetnu obitelj. Pa Bog si pomoć, kao sad su duhovi. Sutra je duhovski dan, kad je Duh Sveti sve što je naprosto. Pa nije Petar mogu sam ništa, ali mogu Duhu Sveti. Ne mogu ja
ti znaš? Jesi ti blažna djevica, Marija? Jesi ti Gospa? Jesi. Bože, pomozi mi danas za prave riječi, Marija, za ovo svoje djecu. Gledaju svašta, vidjeli svašta, čuće svašta, doživit će ljude koji nisu ni vijenic, ni katolici, ništa, koji žive potpuno neku drugu kulturu. Daj da ja odgovorim na svojim korijenima. Odnesite djecu svojim roditeljima, odnesite djecu onima koji su stariji od vas, jedni s drugima. Cijelo selo treba za odgoj djete. Niko ne može sam, nema šanse i ne treba sam. Mi smo ovisni, a hajde biti ovisni ljudima koji nas vode. Pa vidi koliko vas je ovdje. Pa pusti jedno drugima ovisni i bit će vam prekrasni. Ne, ne treba mi niko, ja skupi, ja nemo neće mi ništa tražiti, ne treba ništa. Pa ko će imat dovoljno, niko. Pa kupi zajedno. Ne, ko će više trošiti nego vas da se boji ništa će krivo onaj uradi, a ti ćeš ovi spravi. Ovi će pokrasi. A mi ne radimo, a mi ne radimo svašta. Svi svetice jedno kad se slavimo. Nismo svetica, možemo postati. Griješimo, ali možemo biti bolji. I zato je obitelj tu. Ispravi nju, ispravi njega, ispravite njih. Pomozite drugima. Imaćete dobro. Ne možemo sami, možemo zajedno. Evo kao što danas ovdje želim vam da uvijek budete. Ma ima video poziv. Ne mogu biti tamo, mogu kad video poziv odlazio. Biću se dobro danas, da, sad. Sada će njih dvoje obećati pred vama. Vi ste dosta vas ovdje obećati jednim drugima. Kako je ona da Bog sačuva? Što? Pa zato što niko nije uzimao vreme. Sjeti se kako ti je bilo kad si počeo, kad ste počeli zajedno živjeti. Bio si umoran da si trčao da je vidiš i obratno. A sad smeta u kući, jel? Uzmi si vremena kao i onda, pa švi da će biti ljepše. Ne, pa nemam, ne mogu ti ja nikuda. Ako ti nemaš vremena za svoje najmilije, kakav će biti vrt koji nema osobu koja stalno se brine o njemu? Nikakav i svakakav. Obitelj treba brigu. Ne trebamo trčati jedni oko drugi, ne trebamo služiti jedni drugi, ali trebamo voljeti. A Augustin je rekao, voli i radi šta god hoćeš. Ako voliš od drugoga, pa kako će ti krivo u njoj raditi? Nema šanse. A ljubav treba plijeni, ljubav treba pažnju, kao jedna vrta treba sve. Budi u jednom zadruge tu, kao danas, svaki dan. I sigurno će obitelji, vaše obitelji, doživjeti svako malo proljeće, svako malo lijep dan, svako malo će ljudi reći, hvala Bogu da vas imamo u blizini. Neka Gospodi prati nas na tome putu. Amen. Samo nije dvoje, mislim četvrlo. Drugi mogu i cijeloga svoga života, jedno drugo ljubiti i poštovati. Jesam. Jesam. Ja sam osjetio da je tako. Kada ste dakle naumili sklopiti svet i ženidbeni savez, pružite jednom drugom u desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Andreas, uzimam tebe, Jelenu, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti, i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga.
Ja, Jelena, uzimam tebe, Andreasa, za svog supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, o zdravu i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati sve dane života svog. Nije još gotovo. Blagoslovio gospodin ove prstene što će jednom drugom predati u znak ljubavi i vjernosti. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ljudice, daleka ne ljudice. Jelena, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Neka gospodin da gospodinu potvrdi u vašu privolu što je pred crkvom očitova ste neka se udostoji da ispunite vas svojim blagoslovom što Bog združuje čovjek neka ne rastavlja u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Tražite krštenje za svoje dijete, time se obvezujete. Da ćete ga odgajati u vjeri kako bi živio prema Božjim zapovjedima, ljubilo Gospodina i svoga bližnjega kao što nas je Krist učio. Jeste li toga svjesni? Jesam. Kumovi, jeste li pripravni pomagati roditelju ovog djeta u njihovoj zadaći? Jesam. Od sada svaki dan barem 2 sata kod Mateja. Pa ako ništa drugo video. Matej i kršćanska se zajednica prijima s velikom radošću. Njezno time znamenim znakom križa posle meni. Tvoji ste roditelji i kumovi znamenovati tim istim znakom. Krista Spasitelja. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Braće i sestre, bezovimo milosrđe gospodine našega Isusa Krista na ovo dijete koje će primiti milost krštenja na njegove roditelje, na kumove i na sve koji su već kršteni. Za ovo dijete, da ga u sjaju tajstva smrti i uskrsnuća svoga, krštenjem na novo rodiš i pribrojiš svojoj crkvi. Molimo te, gospodine, usliši nas.
da ga krštenjem i potvrdom učiniš vjernim učenikom i svjedokom svoga evanđelja, molimo te. Da ga svetim životom privedeš radostima nebeskog kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za roditelje i kumove, da njihov život bude ovome djetetu živi primjer vjere, molimo te. Gospodine, i za sve nas da obnoviš u nama milost krštenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Ivane Krstitelju, moli za nas. Sveti Petre i Pavle, molite za nas. Sveti Mateju, moli za nas. Svi sveci, svetice Božije, molite za nas. Svemogući, vjekovječni Bože, ti nas je posla svoga sina da odagna odnać smoć od one duha zloće od čovjeka tami otme i prenese u divno kraljevstvo tvoje svjetlosti. Smjerno te molimo, oslobodi ovo dijete ljage istočnog grijeha, učini ga hramom svoga veličanstva i podaj da se u njemu duh sveti nastani, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Dragi roditelji, kumovi, dijete koje ste donijeli na krštenje primit će sada po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i duha svetoga, a vi ga nastojite tako odgojiti da se uvjeri da se božanski život u njim očuva zaraze grijeha i da iz dana u dan raste. Ako dakle, vođeni vjerom, spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite svoja krštenja, odrecite se grijeha i spovijete vjeru u Krista Isusa, vjeru crkve koje se vaše dijete krsti. Odričete li se sotone i svih dijela njegovih i svega sjaja njegova? Vjerujete li u Boga Otca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedinog gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, drži i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi iz desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera crkve, njom se dičimo, nju ispovjedajmo u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Amen. Dragi vrti, doćete li da mate i primi Hrstu vjeri crkve, što je sada svi zajedno ispovjedi smo. Matej, ja te krstim u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Biti pomazan svetom krizmom, da gospodin prati i da izvrši svoju zadaću s kojom je došao na ovaj svijet. Svemogući Bog, Otac gospodina našega Isusa Krista, oslobodio te grijehe, na novo te rodio iz vode i duha svetoga, on te maže krizmom spasenja, se pridrojiš njegovu narodu i ostaneš ut Krista svećenika, proroka i kralja, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bijela haljnica je znak čistoće naše duše kad dođemo na ovaj svijet koju sada ima matej i koju smo mi imali kad smo se rodili. Ruke se prljaju, peremo i jedemo s njima ponovno svaki dan.
Tako duša čuje i vidi i doživi svašta, isprlja se i bude loše i bude bolesna, ali Gospodin riječi svojim sakramentima i iskoristimo svetu misu i ispovijed. Sve molitve koje imaju da svoju dušu čistimo da bude kao blagajnica, da budemo svaki dan iz početka novi i čisti kao naše ruke. Matej je postao s novo stvorenje, Krista se obukao, bila ti ova bijela hajna znak toga dostojanstva, pomogu riječi primjerom svojih najbližih, da ne se ne okaljanu u život vječni. Amen. Sada će opet uzeti krsnu svijeću, Matej je palite tamo na uskrsnu svijeću. Svake godine uskrsnu noć dobijemo novu svijeću, pa ima svoju godinu, tamo piše 2023. Pišu prva dva slova, prvo i zadnje slovo duškog alfabeta, alfa i omega, jer je Krist početak i kralj svega svijeta. Ima križ, imaju njegove rane, ali najvažnije su koji svijeće. Kad umrači svaki dan svijeće ti pomogne da barem malo vidi šta je oko tebe i dogori gdje ćeš vidjeti u svetenicu, pa se nećeš slomiti. Od god krećeš, svijetlo ide za tobom. Možda je mrak oko tebe, ali Krist je tu. Tako i mi kršćani. A to nas mi sa sobom, možda je svijet mračan i tmuran i ljudi su malo zapačeni, možda i ja s njima. Ali upali svijetlo Kristovo, upali svoju svijeću. Sjeti se šta smo obećali Isusu, šta obećajemo i ovdje na krštenju i na vjenčanju. Idimo sa njim i bit će nam kao svijetlo. I kako budemo išli, on će sada ići s nama i za nas. Neka naš partner osjeti to Kristovo svjetlo svaki dan svoga života. Primite svjetlo Kristovo, vaša se blizu roditelji i kumovi povjerava da podržava to svjetlo. Dijete je Kristovo svjetlo da živi kao dijete svjetla. Neka ustaje uvijek da za svima svjetlo na nebeskom dvoru mogne poći u susret Gospodinu kada dođe. Gospodin Isus je dao bubnima sluha njegovima Bogovu vjeru da uskoro moraš vidjeti njegovu riječ svojim ušima. I smo vjeru bili na hvalu slavu Boga Otca. Amen. A sada ustanimo i zajedno molimo molitvu Otče naša. Kad slučaju se pitali kako ćemo moliti, kaže Isus, evo vam molitvu Otče naša. U njoj sve sadržali, Bog je tvoj otac, kažeš mu Oče moj, Oče naš, kažeš mu daj mi kruh svakdanji, odpusti mi ga prije otpušta. Oprosti drugima pa će tebi lakše, koliko puta kad Isus kogo god možeš, a možeš kad si su uvijek. Kako nama okaš, svaki put kad griješimo, tako im je drugima. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Blagoslovna svetoj misli, blagoslovna vječanja, krštenje i samo na jednu spotica i da ponesemo Boga sa sobom, da ne ostavimo u crkvi i kad izradimo tamo na nastavimo stavljeno životom. Blagoslov znači boli s Isusom i živova je dan, živiva je tijelo za njih i neće ništa biti. Neko skori brati našega Marka i njegove roditelje, ove kumove koji za nas ovdje, vas koji ste došli, da ovaj dan lijepo prođe i da ne zaboravite posle, bez obzira gdje bili, da ne zaboravite kuda idete, jer s Isusom kad idemo, bit će nam puno lakše i križ će biti puno lakši. Nek nas Gospodin na tome putu sve zajedno blagoslovi i čuva. Gospodin s vama. Pogledaj milostivo na ove svoje sluge koji u bračnom zajednicu združe ništu zaštitu Tvoga blagoslova. Pošalj na njih milost Duha Svetoga da ljubav u Tvojom razrevenom u njihovim srcima ostanu vijedni u bračnom savezu. Sada te, Gospodine, molimo da ovi tvoji sluge ostanu postojani u vjeri i zapovijedima, neka ih vezane jednom ljubavi, res i neporočan život, utvrđeni snagom Evanđelja, neka pre svima budu dobri Kristovi svjedoci. Po Kristu, Gospodinu našemu.
I nek vas ovdje prisutne sve blagoslovi i čuva svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Postanimo u miru. Bogu hvala. Vrijeme, bravo!
Thank you.
samo tebe. Prve riječi, prve pjesme, i meni otpjevao.
vidi korak svoj, oblomio bih tebe. Kada nema svijeta, ugledao me bi. Tebe riječi, prve pjesme, ti bi meni otpjevao. Da se opet rodim, život ti bi dao. Ovo je najboljši
je svira, šta ti je svira, kada svira u srce meni, ja u srce meni, ja u srce meni. Treso se trnalo, se drgamo, rozvajamo, svaka cura suka ti mene, ti ne namo. Mi smo novi, ti ne krije se, popiti se nama. O, daj Bože, daj, pusti me na malo moja, na malo, vejme, vejme, na malo, vejme. Zahvalimo svima što ste se odazvali ovom lijepom danu naših Jelene i Andreasa, da proslavimo njihovu ljubav do ranih jutarnjih sati. Nećemo puno dužiti, hvala vam svima što ste došli iz svih krajeva, ima nas od svukud. Hvala muzici, hvala svima što smo ovo omogućili i ja ću sad prepustiti riječ Jeleni da izmoli oče naš. Hvala vam. Bravo. Ja još jednom da se zahvalim da ste svi tu došli da nam uljepšate dan, pa sada se pomolimo. Ume Oca i Sina i Duhom Svjetom, Oče naš koji jesi na nebesima, svete se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Amen. Da sam rastast. Nego izbaviti se od zla. Amen. Dobar tek. Dobar tek. Uživajte. Muzika! Ona na dalini, mora bi da znate na dalinu, sva puca.
muza od lipote. A jema je da pravo rečem čaj vidi. Smantala bi ona i većega muškarina, di najče ovakega karonju kača sam ja. A najskorije je kad pere noge na dvoru. Ajme!
Thank you.
meni je Bog dao, da mi duša luta, po zemljskom paklopu na kraju puta. Ludvim zim zim našima, kad vjetar nosi sjećanja, ja se pitam, jesi li? Jesi li me ikad voljela? A da je sreće bilo, a vi? Da je sreće bilo, djecu bi mi rodila. Da je sreće bilo, ti bi sa mnom hvala. Da je sreće bilo, djecu bi mi rodila. Da mi duša luta, po zemljskom paklopu na kraju puta. U ljubim zimskim noćima, kad vjetar nosi sjećanja, ja se pitam, jesi li, jesi li me ikad voljela? A da je sreće bilo, samo ljubi, ne gubi vrijeme kad
Jebo srećen, taman, taman, taman je moja ruka, oko tvoga struka, bijela lude. I omeritam da se mene pita, taman, taman, taman je da pokrene ludilo u mene, jebo lude. Sve jasno kao noćina, na te nema ja bi bio sam, samo život kraj tebe, taman je. Sve je jasno kao noćina, da sa tobom uživa. Pa sve što radiš, labude, taman je, taman je.
Da se
sve što znaš, reci da li je boli, sad rastanak naš, ali nemoj lažno nadu da mi daš. Priđe mi o njoj, priđe sve što znaš, reci da li je boli, sad rastanak naš, ali nemoj lažno nadu da mi daš. Znate što vam je činiti? Prvo nož u ruke. A ko će prvi? E sad, mi ćemo zapljeskati našim mladencima dok oni pripremaju svoj prvi slatki zalogaj. Može nam pljesak. E tako. A sad, kod nas kažu da ko pojede veći komad torte, da će biti gazda u kući. Sad ne znam, jeste ogladili ili mi već znamo ko će biti gazda. To je gazda. Nasilo jedi ako treba, nasilo. Ovo je šija, ima nasilo. E sad moraš nahraniti svoju dragu. Uzmi jedan veliki komad. A ti reci aaa. Može? Može nam pljesak. E sad će ona tebi vratiti isto vjeru. Mislim, opa! Pljesak i može jedna slatka pusa! E tako. A sad bi trebali još nešto popiti. Kad si sretan, vikni glasno, mladenci. Kad si sretan, vikni glasno, mladenci. Kad si sretan, i kaže mi drugi jeli sreću svu. Kad si sretan, vikni glasno, živjeli. A kad si sretan, i kaže mi drugi jeli sreću svu. Kad si sretan, vikni glasno, živjeli. Živjeli! Svi vam.
oči mladoženja oduševljeni,